Kolega Čurić, imate riječ. Pozdravljam sve, dobro večer. Brzinski bih htio samo pohvaliti gospodina Bojanića, sviđala mi se njegova prezentacija, nadam se da će svi moći tako jasno i glasno prezentirati u buduće, nek nauči od čovjeka kako se to radi. A druga stvar koja mi je pala u oko, mi govorimo o vrlo prosperitetnoj Puli po ovim prezentacijama, može se zaključiti zaista da bi svi trebali imati osmijeh na licu i biti jako sretni. Evo, ja se isto osjećam sretni nakon ove prezentacije, ali mislim da se naši umirovljenici mogu osjećati sretnijima kad bi im se ukinulo da moraju plaćati za prijevoz u gradu Puli. Zašto umirovljenici moraju plaćati ako smo mi tako prosperitetni, ako smo mi vodeći lideri, ako smo uz grad Zagreb jedini imamo prinos stanovništva, znači ne izumiremo, već rastemo i širimo se. Ja želim postaviti pitanje svima nama, zašto se zajednički ne složimo, svi ovdje u gradskom vijeću, da se umirovljenicima u gradu Puli ukine cijena da oni plaćaju vožnju autobusom, jel tako? Jer vidio sam, baš sam i ranije gledao, postoji nekakva socijalna kao karta mjesečna zone 1, 2, 3, 4, pa postoji regularna umirovljenička. Mislim da su naši umirovljenici na neki način svi, nemojte me krivo shvatiti i ne vrijeđam, nego svi su tu negdje u jednom sa socijalnim posebnim potrebama, oni nemaju, to nisu ljudi koji imaju novce da mogu bacati desno i lijevo, svaka kuna im je bitna, iako je grad Pula neki poseban i važan grad, a to želimo svi da bude i prosperitetan, pa evo složimo se oko toga da našim umirovljenicima možemo ponuditi da imaju besplatnu vožnju autobusom. Hvala lijepa. Da, kolegica Jovanović, replika.